Ja, HEP-a, imamo i danas u novinama propitivanje koliko HEP još uvijek, koliko dugo može poslovno izdržati situaciju u kojoj velik dio mjera subvencioniranja cijene energije ide na njegov teret. Kako vi to vidite, mislite li da je takvo poslovanje održivo? Što bi država tu trebala dokapitalizirati ili privatizirati? Pa ja mislim prvenstveno da je država koristila prihode HEP-a da bi krpala svoj proračun desetljećima. To je broj jedan. Broj dva, država je imenovala i postavila u uprave HEP-a svih ovih desetljeća, neću generalizirati, ali popriličan broj nesposobnih ljudi, koji su bili podobni, ali nisu bili sposobni. Pa se onda HEP nije razvijao. HEP po svojim prihodima koje je imao svih ovih godina i desetljeća danas je mogao biti ne hrvatska energetska tvrtka, nego regionalna energetska tvrtka. Tolike je prihode svake godine imao. Sada, mislim, a pojavili su vam se prijedlozi još prije 5-6 godina, oni cijelo vrijeme pokušavaju privatizirati HEP. Pa se divim tim pametnjakovićima koji kažu da je ogroman menadžerski doseg provesti privatizaciju zlatne koke. Pa neka uzmu nekog državnog gubitaša i njega privatiziraju. To je doseg. Oni namjeravaju što napraviti sa HEP-om. Ono što su napravili sa Telekomom. Gdje su uspjeli, gdje je veliki doseg bio da uspiju prodati Telekom za kvartal prihoda. Za 4 mjeseca što je Telekom zaradio, za toliko su ga prodali, tada, prije 15-20 godina, i to su predstavili velikim menadžerskim dosegom. Sada pokušavaju na sve moguće načine dočepati se HEP-a. A u trenutku kada mi izgubimo HEP, onda vi trebate znati da smo mi izgubili stratešku tvrtku koja upravlja energetskim resursima. A onda zaboravite priču da ćete moći kompenzirati na bilo kakav način, bilo kakve udare i pomagati građanima, kao što to trenutno radimo. Dokad ovo HEP treba raditi? Do onoga trenutka dokada država prima zbog svoje nesposobnosti, jer nisu regulirali i nisu pokušavali zaštititi građane od rasta cijena, a mogli su to jer je jedna od uloga po zakonu HNB-a nije bila samo održavati tečaj kune, nego održavati cijene. Oni to nisu radili. Nama se dogodila eksplozija cijena i troškova života. Na račun toga država danas ubere svake godine 4 milijarde eura više. Gdje je problem? Po meni nema problema. Sad samo država treba održavati to, jer je HEP nju održavao i njihovi nesposobni kadrovi na životu sve ove godine. To im nije alibi za bilo kakvu privatizaciju. Ja bih se nadovezala isto sa jednim odgovorom vezano uz ovo, zato jer je jako zanimljivo da se niko ne pita je li suspendiran zakon o trgovačkim društvima. Mislim, osobno sam pravnik i onda upravo takvim stvarima sam se i bavila. Znači, zakon o trgovačkim društvima jasno propisuje da niti jedan član uprave nije ovlašten, ne smije djelovati na štetu trgovačkog društva. Što znači da niti jedan član uprave ne može poslovati onako kako upravo sada posluje HEP. Zato postoji kaznena odgovornost. I osobna odgovornost prema društvu. To se niko u ovom trenutku ne pita. A to je itekako bitno pitanje. Zato jer vlada je to mogla napraviti na drugačiji način. Mogla je to napraviti namjenskim subvencijama. A nije. Nego upravo radi preko HEP-a, baš zato da bi vam na svakom računu moglo pisat temeljem uredbe Vlade Republike Hrvatske smanjen račun. I to je kupovanje glasova. A to nije u skladu sa pozitivnim propisima Republike Hrvatske. I nedopustivo je.